Što je benigni tumor mozga? Tumor je masa sastavljena od stanica koje se dijele i množe u abnormalnom uzorku. Može rasti u svim organima tijela, uključujući mozak. Pojam benigni koristi se za tumore koji nisu maligni i nemaju sposobnost širenja na druga mjesta. Benigni tumor mozga je stoga nemaligna masa ili skupina stanica koja abnormalno raste u bilo kojem dijelu mozga. Većina benignih tumora mozga se obično razvija sporije od malignih. Nekoliko čimbenika može povećati rizik pojedinca za razvoj benignog tumora mozga. To uključuje obitelj ili rodbinu s dijagnozom tumora mozga ili raka mozga, te izloženo zračenju i kemikalijama kao što su vinil, klorid i formaldehid, Oboljeli pojedinci su obično stariji od 70 godina, iako se dobroćudni tumori u mozgu također često vide u djece. Lubanja je kost koja štiti i pokriva mozak. U prisustvu benignog tumora mozga ili čak malignog, pritisak unutar mozga se obično povećava. Benigni simptomi tumora mozga obično ovise o veličini i lokaciji tumora. Simptomi mogu uključivati česte glavobolje, napade, drhtanje ruku, gubitak ravnoteže i promjene u mentalnom funkcioniranju. Ponekad, glavobolja može biti popraćena konfuzijom, obamrlost, dvostruki vid i povraćanje. Rastući dobroćudni tumor na mozgu također je opasan po život jer može komprimirati možda natkiva i druge važne moždane strukture kako i dalje raste, manifestacija simptoma također postaje izraženija. Primjer benignog tumora mozga je adenom hipofize. To je benigni tumor koji se pojavljuje u hipofizi, strukturi graška u mozgu odgovornoj za proizvodnju hormona. Simptomi adenoma hipofize uključuju odsutnost menstruacije u žena, razvoj dojki kod muškaraca, prekomjernu dlačicu i osjetljivost na vruće i hladno vrijeme. Tumore u mozgu često dijagnosticiraju neurolozi, liječnici koji liječe bolesnike s poremećajima vezanim u živčani sustav. Obično koriste niz testova kako bi potvrdili prisutnost tumora na mozgu. To uključuje korištenje magnetske rezonancije, magnetska rezonancija, kompjutorizirana tomografija, CT i vođena biopsija. U CT vođenoj biopsiji uklanjanje moždanog tkiva za laboratorijsku studiju vrši se uz pomoć kompjuteriziranog skeniranja tomografije. Benigno liječenje tumora mozga općenito ovisi o dobi pacijenta, veličini tumora, njegovom položaju i sadašnjem stanju pacijenta. Neurokirurzi, liječnici koji izvode kirurške zahvate na mozgu, obično po potrebi obavljaju kraniotomiju na tim pacijentima. Kraniotomija je operacija mozga koja se obično radi kako bi se uklonio tumor na mozgu. Radijacijska terapija se također često daje pacijentima na koje se utječe kako bi se smanjio tumor.